Dragi pratitelji, lijepi pozdrav. Evo nas u još jednom street chatu. S menom je famozni psihijatar Herman, zloglasni, notorni psihijatar Herman Vukušić. Jedan veliki zločinac hrvatskog društva, kako kažu lijevi mediji, uglavnom agendaških smjerova, jel tako, da. U susret Prideu još jednom, sada već tradicionalno sa Hermanom imamo intervju. Napredovali smo od prvog puta, sad smo već u High Fidelity TV sistemu. Ja sam impresioniran, ja moram priznati, tehnikom i organizacijom. I moram se ispričati gledateljima zbog naočala, tvojih i mojih, jer sunce nije to da mi hoćemo frikovi ispod, nego sunce nas ubija. Nismo studio još nismo nekakvi luksuzni, ali nemamo studio, snimamo na cesti i koristimo sunce za rasvjetu, pa da ne oslijepimo u procesu, ne. Hermane, lijepi pozdrav, kako si? Hvala Saša, dobro, hvala ti na pozivu, uvijek je užitak ovak s tobom četat, radit, pričat, evo, baš mi je zadovoljstvo. Danas ćemo razgovarati o jednoj temi koja se difamira čim se krene spominjati, a ja osobno, a i većina ljudi s kojima komuniciram i s kojima se družim i obitavam, smatra da je to izuzetno bitno za naše društvo, a radi se o spolnoj tranziciji maloljetnika u Hrvatskoj. Ja ću uvodno istaknuti neke činjenice koje smo već ranije objavljivali i o kojima smo već opsežnije pisali i diskutirali, čisto da sad ne tražite kroz povijest da znate o čem se radi. Znači, rodna disforija je zapravo snažan i postojan osjećaj da se anatomski spol osobe ne podara s unutarnjim osjećajem sebe kao muškarca, žene, miješanog, neutralnog ili nekog drugog rodnog identiteta. Što znači da ja mogu biološki biti muškarac, a osjećati se kao žena, isto kao i Herman. Isto tako može biti obratan slučaj da su žene biološki žene, a osjećaju se rodno kao muškarci. Jel? I sve je to u redu, sve je to legitimno i sve je to u hrvatskoj medicini poznato u sklopu medicinske klasifikacije 10. Ispravi me ako griješim, još uvijek je na snazi. Jel? Je, u Hrvatskoj je 10. izdanje međunarodne klasifikacije još uvijek na snazi. U svijetu, jednom dijelu svijeta je na snazi 11. gdje po pitanju transrodnosti, kako se to još uvijek zove u Hrvatskoj danas, postoje neke razlike. Po novoj klasifikaciji to je ovo što se ti objasnio, rodna disforija, odnosno osjećaj psihičke duševne nelagode života u biološkom tijelu spola, odnosno roda za koji osoba misli da joj ne pripada. Znači, to je činjenica, bez obzira što Ivana Kekin i cijeli niz drugih zainteresiranih političara govori. Znači, medicinska klasifikacija 10, po kojoj se spolna tranzicija liječi kao, rodna disforija liječi kao psihički poremećaj, je li to točno? Po toj klasifikaciji 10. koju ti ja sada pričamo, transseksualnost, odnosno transrodnost je još uvijek zavedena u poglavlju F 10. klasifikacije, to su psihički poremećaji. Ok, evo samo malo, trajalo je dok smo se opće priredili pa mi mobitel zvoni, zaboravio sam ga utišati jer nisam na sudu, evo, problem riješen. Idemo dalje, jel? Nadalje smo pisali da Hrvatska država, odnosno hrvatski zdravstveni sustav, iako je dužan, ne pruža transrodnim osobama svu njegu koja je tim sustavom propisana. Za sada hrvatski sustav omogućava hormonalnu terapiju, kirurške operacije gornjih ekstremiteta, a takozvane donje operacije još uvijek ne pruža i nažalost transrodne osobe koje se liječe jednostavno ne mogu sve obaviti u Hrvatskoj državi, nego o svom privatnom trošku moraju ići u inozemstvo, najčešće u Beogradu, u privatnu kliniku doktora Đorđevića. Da, evo ja odmah ističem i ograđujem se od bilo kakvih sumnji da mi imamo nešto protiv bilo koga, pa tako i protiv doktora Đorđevića, ali ja smatram osobno, a nadam se i doktor Vukušić da se slaže, da bi Hrvatska u 2025. godini kao jedna moderna zemlja u Europskoj uniji, u kojoj se po izjavama premijera živi nikad bolje, trebala osigurati svim svojim građanima punu medicinsku skrb koja je tako propisana. Ne? Znači ovako, premda sam ja od strane
jednog zabludjelog dijela LGBTQ zajednice. Već godinama sam apostrofiran kao notorni homofob i transfob. Na službenim sastancima u Ministarstvu zdravstva, o čemu postoje i zapisnici, a kako sam nedavno čuo i neke audio snimke, ja sam se uvijek zalagao da za osobe koji su uistinu transrodne se u Hrvatskoj mora po važećim zakonima pružiti potpuna i cjelovita medicinska skrb, što uključuje operaciju. Međutim, tu moramo biti oprezni, jako sklizak teren. Zašto sklizak teren? Zbog toga jer kad govorimo o rodnoj disforiji ili transrodnosti, kako još uvijek je kod nas naziv po klasifikaciji, to stanje u medicini uvijek bilo izuzetno rijetko. Kad kažem izuzetno rijetko, mislim da je malom postotku društva. 0,005 za žene i za muškarce je 0,0005 za žene, odnosno djevojke, djevojčice. Šanse da smo ti ja išli u srednju školu sa transrodnom osobom su bile kozmički rijetke, male, kozmički male. I u zadnjih 20 godina se u svijetu dešava jedan fenomen gdje eksponencijalno raste broj transrodnih osoba u svijetu, ali ne samo što raste broj osoba, nego imamo jedan demografski shift, znači da to više nisu muške osobe, jer prije u povijesti medicine transrodnost je bila gotovo isključivo muški fenomen. Ili su to bile jako mladi dječaci koji su se razvojem svoje svjesnosti manifestirali već ponašanje i pripadnost drugom spolu, ili srednjovječni muškarci tipa ja, ti si nešto mlađi, koji bi došli s 4 doma banke ženi i djeci. Imali su heteroseksualne brakove. Djecu rekli, čuj, stara, ja sam od sutra žena. I velika većina ove skupine ne bi ni išla u neke operativne zahvate, nego bi vršili samo takozvanu socijalnu tranziciju, počeli bi se oblašiti i ponašati kao žene. Sada, kad govorimo o ovim medicinskim zahvatima, znači, šta znači uistinu transrodna osoba? Sada već i zemlje koje su u Europi bile vrlo liberalne do prije par godina po tom pitanju. Norveška, Finska, Danska, Švedska, Velika Britanija, i gotovo su istoga trenutka afirmirale djetetovu želju za drugim spolom, su jako oprezne. U gotovo svim tim zemljama je zabranjena promjena spola za maloljetnike u smislu hormonalne blokade puberteta, a sa druge strane oni naglašavaju jednu rečenicu koja se u hrvatskoj javnosti gotovo i da ne čuje. Prednost treba dati psihosocijalnim intervencijama. Znači, ne kažem psihoterapiji i liječenju ludosti, nego psihosocijalnim intervencijama koji će osnažiti kod te osobe osjećaj pripadanja tom tijelu kakvo je i da se prihvati takva kakva je. I inače, što znamo iz medicine, u gotovo preko 90 i više posto slučajeva ta promišljanja u koje su djeca, adolescenti ulazila u vrijeme puberteta i rane adolescencije, do kraja tog razvojnog životnog ciklusa bi prestajala. Stoga ja i kažem opet, uistinu transrodne osobe, ali to su osobe gdje kliničko praćenje mora trajati jedno dugo vrijeme, minimalno godinu dana. Mi u Hrvatskoj imamo stručna medicinska mišljenja Hrvatskog liječničkog zbora da se to nikako ne smije raditi prije punoljetnosti. Imamo mišljenje bivše predsjednice Hrvatskog udruženja za psihijatriju, profesorice Alve Mihaljević-Pelaš, koja je bivšem ministru Berošu pismeno izjavila da niti jedan postupak spolne tranzicije ne bi smio proći bez minimalno 10 paralelnih seansi kod psihijatra i psihologa. U Hrvatskoj danas imamo situaciju da je transrodnost u populaciji djece i adolescenata u 10 godina porasla skoro 13 puta, najviše kod djevojčica, što je jedan čudan fenomen, a i to se u svijetu primjećujemo, i veliki broj njih završava u prepubertalnoj, odnosno punoljetnoj fazi života na blokadi puberteta. Tvoji gledatelji će možda pitati zašto je to opasno. Znači, blokada hormonalna puberteta se radi u medicini u slučaju kada postoji takozvani prijevremeni, mi kažemo prebiscentni ili prijevremeni pubertet. Znači, kada dijete u pubertet uđe ne u 9., 10., 11. godini, nego u 3., 4. ili 5. I mi onda hormonalnim blokatorima, to su u pravilu hormoni drugoga spola, znači blokiramo pubertet, zovu se agonisti, i kada dođe dijete u razvojnu dobu od 14, 15 ili god, onda mi to jednostavno ukinemo tu terapiju i pubertet se prirodno nastavlja. Ali ovdje mi zaustavljamo prirodni pubertet u fazi njegovog vremenskog redovnog nastanka. I
pokazalo se da dugoročno gledano, pogotovo za žensku djecu, to pored steriliteta, manjka denziteta gustoće kostiju, pa što kasnije je rizik za cijeli niz bolesti lokomotornog sustava, predstavlja rizik za cijeli niz bioloških bolesti, a zadnje ispitivanje, ni manje više nego američke vojske, pokazuju da povećava i rizik neke vrste karcinoma, pogotovo štitnjače. Prema tome, cijela gungula, znači ja sam se ovu temu uključio prije 4 godine, što se tiče mene, je oko toga što ono što mi jedino hoćemo, kad kažem mi, mislim na ljude koji isto misle kao i ja, i to smo afirmirali 2 puta u Hrvatskom parlamentu. Homofobi po stručnom stavu. Homofobi. Mi homofobi što hoćemo pod navodnicima i da se u Hrvatskoj kao u velikom broju razvijenih europskih zemalja i u 25 država SAD-a prije dolaska Trumpa na vlast, prije Trumpa, ne po Trumpu, prije Trumpa, da se hormonalne i kirurške intervencije, posebice kirurške se kod nas ne radi, to si dobro rekao, hormonalne intervencije, blokade puberteta u smislu promjene spola nikako ne rade prije punoljetnosti. Što je i sam Hrvatski liječnički zbor naglasio u mišljenju svojeg, to se zove deontološko povjerenstvo, još 2021. godine. Ali zašto postoji ta zavjera šutnje? Zašto postoji ta zavjera ljudi koji nemaju veze s medicinom? I Ivana Kekin više nema veze sa medicinom. Ona neki dan je rekla da nije, ne znam, da nije bila na gostu u nekoj emisiji Otvoreno, bila na dežurstvu. Kojem dežurstvu? Pa to Rebro nije vidjelo tu ženu 8 godina. Ja ne znam gdje je ona bila dežurna. Znači, i ne znam po čemu bi se ona uopće javila kao nekakav autoritet na ovom području. Ja sam se s ovim počeo baviti prije 4 godine. Imam 2 istraživanja koje su u smislu... Ne iz homofobnih razloga. Ne iz homofobnih razloga. Priznata su od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Podaci kojima je faktograf skahao usta, negirao ih. Na koncu si morali, dečki oprostite, morali ste si pljunuti na cipele. Priznali su da su moji podaci točni, a nisu moji, nego su podaci KBC Zagreb, naše stožerne zdravstvene institucije, gdje se u principu velika većina ovih slučajeva i obrađuje. Znači ja sam se s tim počeo baviti. Rezultati tih istraživanja su u statističkom smislu predstavljeni na nekoliko interdisciplinarnih i medicinskih simpozija, poslani su na stručne skupove u inostranstvo, bili su jedan od elemenata kada je Savezni sud države Floride donosio odluku o ukidanju, odnosno zabrane blokade puberteta za njihove državljane. Prema tome, ja sad mogu za sebe neskromno reći da nešto malo znam o tome. Ja ne radim klinički sa transrodnim osobama, ali o aspektu socijalne psihijatrije i socijalne medicine tog fenomena znam jako puno. I ono što sigurno znam, ekipa na čelu sa Ivanom Kekinom, Peđom Grbinom, profesoricom Natašom Jokić-Begić, profesoricom Marinom Grubić, profesoricom Tinom Dušek, endokrinologom, koja premda nije na listi, ovaj Krnjo koji smo više puta kritizirali, ali propisuje djeci, a nije pedijatrijski endokrinolog, hormonalnu blokadu puberteta. To što se radi toj djeci danas je medicinski zločin. I u mojoj arhivi, i sve više i više dobijem informacija, postoje slučajevi ozbiljnih medicinskih propusta koji su kaznena djela, o tome će isto javnost vrlo brzo nešto doznat. A eto, dok ti ja ovako pričam, ovih dana ide i... Da, samo da napomenem pratiteljima da po uputi mog odvjetnika smo odlučili da danas nećemo izlaziti sa konkretnim detaljima, nego samo apstraktno, a kad bude sve pravno pripremljeno, objelodanit ćemo sve detalje i učiniti ih javno dostupnima. Samo sam htio reći, znači dok mi ovo pričamo, i u tijeku je i prikupljanje peticije koja ide ministrici zdravstva Ireni Hrstić na stol za zabranu promjene spola u maloljetnika u Hrvatskoj, i Citizen Go je putem interneta u nepunih tjedan dana skupi već skoro 10.000 potpisa. I kad mi sad imamo s jedne strane cijelu ovu plejadu medicinskih činjenica, društvenih činjenica, dokaza direktne medicinske i zdravstvene štete koja se radi toj djeci, ja mogu samo pitati čiji je interes i zašto se sa tom agendom nastavlja. Agendom, da, vratit ćemo se na to, na termin jezične agende.
Ja bih samo evo, ispričavam se društvo, ja sam štreber malo bolji od Marije Selak Raspudić pa volim pisati sebi note. Ja sam sebi isprintao znači pojašnjenje u vezi hormonalne terapije. Postoje dvije vrste hormonalne terapije. Postoji znači hormonalna terapija kao blokatori puberteta, GnRHa, i suplementarna terapija hormonima drugog spola. Znači, za vrijeme puberteta daju se hormoni, znači blokatori takozvani puberteta, da se zaustave prirodne biološke promjene kod dječaka i djevojčica koje su uzrokovane samim pubertetom. A u kasnijoj fazi, znači, se terapijom hormona suprotnog spola, znači muškarcima se daju ženski hormoni, estrogen ako ne fula, i testosteron muški ženama, da bi se razvile fiziološke osobine, poput, ne znam, kod žena rast brade ili kod muškaraca prestanak rasta brade ili... I tu terapiju, za razliku od blokade puberteta koja se u određenom vremenu ukida, hormonalna blokada puberteta, ovu suplementarnu zamjensku terapiju te osobe moraju uzimati doživotno. I sad mi imamo jedan... Znači kad se počne nema stajanja. Do kraja života. I sad imamo jedan konundrum medicinski. Evo, recimo, pitanje za tebe kao laika. To se zove na engleskom HRT, Hormonal Replacement Therapy, znači ta zamjenska terapija. Za vrijeme pandemije je bila globalna nestašica zamjenske terapije. Svjetska. I recimo, ja sad imam slučaj... To silom prilika, ali tako? Silom prilika. Jedan slučaj djevojčice koja je zbog endometrioze, to je jedna bolest maternice i tako dalje, morali smo i kirurški maknuti maternicu, maloljetna, ajmo reći. Maloljetna je morali smo maknuti i maternicu i jajnike, cijeli reproduktivni ženski trakt. I normalno je da to dijete mora primati zamjenske hormone, ženske hormone. I imamo isto tako osobu koja misli da je transrodna. Znači, i bez ovog jednog vremenskog razdoblja, promatranja i tako dalje, kao što se to u Hrvatskoj radi na osnovu 1 do 2 pregleda i 7 minuta razgovora, je upućeno na hormonsku terapiju. I sad ako ja imam jednu dozu, a imam ta 2 pacijenta, spomenuto sa curicu s endometriozom, koju smo morali i osobu koja misli da je transrodna, kome ja dajem? Znači liječnik mora donijeti odluku prioriteta liječenja. Upravo tako, jer smo bili, evo, to je znači, postoji cijela plejada. I to se zaista dogodilo, ne? Zaista se dogodilo, mi smo to javno znana činjenica, mi smo za vrijeme pandemije bili globalno, svjetski u debelom manjku sa hormonalnom zamjenskom terapijom. Evo, interesantni smo turistima koji prolaze i gledaju što mi tu radimo, ne shvaćaju da mijenjamo svijet, evo, možda se dođu slikat sa nama. Čisto jedna pitanje na digresiju, ko je veći homofob, ti ili Pernar? Ko je dobio titulu nedavno? Ja mislim da je Pernar Pernar vodi, a? Pernar tu svakako po tom pitanju vodi, ali dobro sad, možda je on išao sad, ne znam, sad čujem da je snimio nekakav filmić, to još nisam vidio, ali Ivan je drag dečko, međutim neke njegove stvari su ipak onak na granici egzibicionizma, a ja kod svoje homofobije ću reći ovo sada, svi koji govore da sam ja homofob. Ja bih pogotovo, vi ekipa iz Faktografa, vi imate i novce, i sredstva, i mogućnosti pretrage, arhive, vjesnika, Večernjeg lista i službenih tih ovoga. Nađite broj Feral Tribuna gdje sam ja suočen sa tada mojim šefom na klinici, pokojnim profesorom Grudenom, gdje razgovaramo o homoseksualizmu. Gdje profesor Gruden tvrdi da je homoseksualnost bolest, a ja tvrdim suprotno. Godina je možda 96. i 97. To je samo jedan mali prilog bedastoći o mojoj homofobiji. To što ja, bez obzira što je na koncu ipak sam neki liberal, bio sam i predsjednik gradskog HSLS-a grada Zagreba i dugogodišnji član HSLS-a. Ja kao libertarijanac vjerujem u ljudske slobode, ali isto tako vjerujem i u pravo da se većini ne nameću stavovi, životne navike i običaji manjine. A tu mi sad govorimo o jednom paradoksu u kojem smo se našli, evo pred ne znam koji Pride, da se stavovi manjine nameću kao obvezatna odgojna psihosocijalna norma većini. Što je po meni jedan veliki problem. Pogotovo ako takvo nametanje dovodi do seksualizacije maloljetne djece.
Prošle godine smo imali onu spodobu obučenu Kaljinu Hondoma koja je po gradu milovala dječicu. Ili pretprošle, ja? Prošle. Ili pretprošle, da, po glavi, zbog čega smo i intervenirali kao jedna udruga kod Pride braniteljice za djecu. Ali isto tako, moj stav po pitanju hiperseksualizacije djece i nametanje volje većine manjini, odnosno manjine većini, bi bio kao da se i radi o biblijskim ljubavnim pričama, gdje se propagira i tako dalje. Da, razumijem, nisi pristran tu u tome, ne. Znači, idemo dalje. Kaže teorija zavjere. Dobro. Teorija zavjere kaže, i to nama kaže ni manje ni više nego, sad ćemo mi naći to, Nataša Jokić-Begić. Dobro. Znači, Nataša Jokić-Begić je osoba koja praktički... Jako svestrana osoba, ona je inače psiholog po struci, radi se o studiju društvenih znanosti, nema veze sa medicinom, znači za razliku od Ivane Kekin koja ipak ima diplomu medicine i psihijatrica je sa određenim brojem, nećemo omalovažavati, sa određenim brojem godina radnog staža. Nataša Jokić-Begić je najglasnija i praktički parolica transseksualizma u Hrvatskoj. Odnosno spolne tranzicije u domeni liječenja, ali tako, ne znam kako da se izrazim što pravilnije, ali ništa zlonamjerno. I Nataša Jokić-Begić je izjavila bez problema za portal Srednja HR da se postupci, znači hormonalne terapije mogu prekinuti i da su reverzibilni, ne? Znači ona, evo ga, imamo, tu smo našli štrebersku podcrtanu stvar. Znači kaže, samo sekundu, hvala. Radni uvjeti su, zahvaljujući gradonačelniku Tomaševiću, koji pored 5 milijuna eura nije nam mogao naći prostor koji bi plaćali za malo manje od 23 eura po kvadratu. Hvala gradonačelniku Tomaševiću na demokratičnosti i svemu, ali nema veze, znamo ko ste i isporučit ćemo vas na robiju prije ili kasnije. To na stranu, znači Nataša Jokić-Begić bez problema kaže, znači za portal Srednja HR, znači da je to reverzibilni postupak, a znamo da je to uža stručnost, znači uža stručna specijalnost endokrinologa. U ovom slučaju, pošto se radi o maloljetnicima, što nas zapravo sada najviše dira i što nam je najvažnija tema ovih dana, znači spolna tranzicija maloljetnika, to bi trebao biti neko ko je pedijatar, endokrinolog, pedijatar, tako nešto, jel? Sad sam malo prije rekao da jedna profesorica koja je čak i zauzima funkciju šefice naše katedre za internu medicinu na Medicinskom fakultetu to radi, a da nije pedijatrijski endokrinolog. I što se profesorice Nataše Jokić-Begić tiče, ja bi nju pitao, draga Nataša, šta bi napravila meni Hrvatska psihološka komora da ja javno tumačim kako se interpretiraju ljestvice iz MMP-a 2 testa u Hrvatskoj? Apsolutno se slažem, struka, struci. Napili bi mi se krvi, a ti, draga moja, uzimaš sebi slobodu tumačiti teške medicinske konundrume, da ne kažem još rasprave. Znači, ako se ne možemo dogovoriti šta je točno, međutim činjenicu negira da postoji rasprava dubine marijanske brazde po ovome u medicinskoj stručnoj javnosti, to može samo netko koji je ili zločest ili nevjerovatno glup da to ne shvaća. Znači, činjenicu kad imamo takvu jednu raspravu u stručnoj javnosti, da osoba koja sa medicinom ima veze puno manje nego što jedan sa psihologijom, uzme sebi slobodu tumačiti medicinske istine na ovaj način, ulazi već u domenu nadrilječništva. Apsolutno se slažem s tim, mi smo čak nju javno prozvali, nije se nikad na to očitovala, ali dobro, njena stvar. Dobro, i njena udruga isto je, koliko znam, isto je na listi udruga koje su ajmo reći u sustavu milosti kod gradonačelnika, za razliku od našeg
studija. Da, evo, naša udruga Razglas je narodni neprijatelj, jer pišemo istinu, a znamo kako to kriminalci reagiraju na to, no nema veze. Ona kad će raditi intervju sa doktorom Đorđevićem iz Beograda, vjerovatno će imati puno ovoga. Bit će bolji uvjeti, siguran sam, da. Sad, idemo mi na bitno. Mi smo si dali truda, točnije naš kolega Vekić, lijepi pozdrav, dao si je truda da izuči jednu švedsku studiju, zapravo višestruko istraživanje. Radi se o Karolinska institutu iz Švedske, dio je to Karolinska sveučilišne bolnice, u sklopu koje djeluje dječja bolnica Astrid Lindgren. Znači, u toj bolnici, u tom institutu su utvrdili su da hormonska terapija blokatora puberteta, znači govorimo o spolnoj tranziciji u maloljetničkoj dobi, potencijalno nosi štetne posljedice kao što su različite kardiovaskularne bolesti, osteoporoza, neplodnost, povećan rizik od oboljevanja od raka i tromboza. Radi se o kemijskoj, znači to sad citiram, znači njihove zaključke, radi se o kemijskoj kastraciji. Hormonska terapija može utjecati na psihološku dobrobit pojedinaca na nezamislive i neželjene načine i vrlo je važno da su pacijenti i njegova obitelj dobro informirani o mogućim posljedicama. O tome bi mogao samo endokrinolog kao specijalizirani liječnik upravo za ta pitanja educirati i osobe koje imaju rodnu disforiju, u ovom slučaju maloljetnici o kojima sad specifično govorimo, i njihovim roditeljima. Hrvatska država se pobrinula za vrijeme mandata Zorana Milanovića da osigura stručan tim od 15 ljudi i to još davne 2015. godine. Znači, 2014. i 2016. godine su za vrijeme vlade Zorana Milanovića donijeli dva važna akta. Ja ću ih sada citirati jer su strašno dugački, a ne bi volio fulati u priči. Znači, 2014. pravilnik o načinu prikupljanja medicinske dokumentacije te utvrđivanju uvjeta i pretpostavki za promjenu spola i o životu u drugom rodnom identitetu. I drugi dokument je stručne smjernice za izradu mišljenja zdravstvenih radnika i psihologa o utvrđivanju uvjeta i pretpostavki za promjenu spola i života u drugom rodnom identitetu. Ja bih rekao da su to dva ključna dokumenta u Hrvatskoj, mislim onako laički. Uz imenovanje liste od ovih 15 ljudi koje si spomenuo. Tako je, znači između ta dva dokumenta tadašnji ministar Varga, SDP-ov, u vladi Zorana Milanovića, on je potpisao listu stručnjaka u kojoj se nalazilo 4 psihologa, 5 psihologinje, 4, 5 psihijatra, 3 endokrinologa, 2 ginekologa i 1 kirurg. Od onda do danas su čak 4 liječnika sa liste istupili, najmanje 4, da, što smo mi uspjeli. To je službeni dokumenti koje smo mi imali na uvid su veljača prošle godine, znači najmanje 4 liječnika su po zadnje dostupnim službenim informacijama iz Ministarstva zdravstva u međuvremenu napustili tu listu, počev sa profesorom Arbanasom, koji je javno u Saboru prije 2 godine izjavio da je on tu listu napustio zbog neizdrživog pokušaja utjecaja aktivističkih udruga na medicinske odluke. Presinga. Da, presinga, da. Dakle, danas, to je notorna činjenica, od 15 stručnjaka koji nisu, znači lista nije dopunjavana, znači od 15 stručnjaka 4 liječnika više nisu dio stručnog tima. Znači ostalo je 11 ljudi, od čega su 4 psihologinje, koje uopće nisu liječnice. Da li je to tebi normalno? Ja moram to u takvom formatu pitati. Saša, nije pitanje da li je to meni normalno i prihvatljivo. Pitanje je da li je to medicinski i javno medicinski opravdano i
kontraproduktivno. Medicini vrijedi ona primarno. Pa i djelomično je nezakonito, ali ako je propisana lista od 15 stručnjaka koje sada fali, mislim oni nisu nadopunjeni. Ja ću se sad samo nadovezati, oprosti, na to. Znači, imamo dokumente u posjedu koje smo objavili, koje možete vidjeti sad trenutno na ekranima. Znači, dopisi koji su išli ministru od ministra Beroša. Znači, ministar Beroš 2022. godine u listopadu je donio zaključak i uputio je dopis svim kliničkim bolničkim centrima i svim kliničkim bolnicama da treba proširiti listu stručnjaka sa specijalistima psihijatrije. Koliko je nama poznato, evo ti me ispravi, to se dogodilo nije. Što je tu pošlo po zlu? To se nije dogodilo zbog toga što je cijeli projekt opstruiran od tadašnje, a i sadašnje državne tajnice, doktorice Bobuš, koja je počela voditi niz sastanaka na kojima sam odgovoran, sam sudjelovao na sastancima. Koliko čujem, postoji tonski zapisi. Evo, dobio sam informaciju nedavno, recentno, tih sastanaka. Ja imam zapisnike sa nekim... Ne ilegalni, službene snimke sa sastanka. Ne znam da li su službene, možda su ilegalni. Ja sam čuo da postoje, mislim, činjenica će biti lako ustanovljive, jer sam ja uz profesora Arbanasa živi svjedok. Bi trebalo na zadnjem sastanku još biti profesorica Kušević, ali nije. Prema tome postoje i dokumenti, postoje, čujem da postoje i snimke. Znači to je činjenično točno, čisto za ekipu iz Faktografa. Činjenično točno i imenovana državna tajnica nakon 2 godine apsolutnog nerada po tom pitanju, znači trebalo se ići u rekonstrukciju cijele te liste, postavljanja objektivnih stručnjaka, raditi, znači, jer kod ove liste, to gledatelji moraju čuti, ljudi dobiju dojam, ako je neka lista, da se ti ljudi druže, da oni zajedno kao nekakav medicinski gremij odlučuju o sudbinama. Kao neki konzili stručan. Nikada se nisu 10 godina sastali za jednim stolom oko iti jednog slučaja od, da sada već mogu reći, na desetke, ako ne stotine onih koji su ušli u postupak hormonalne, odnosno hormonalne blokade, hormonalne tranzicije, odnosno spolne tranzicije. Nikada, što je nezamislivo. Onda, ja sam vještak... Oprosti samo, znači da plastično pojasnim, ako ne griješim, ti odgovorno tvrdiš da taj tim nikad u punom sastavu nije sjeo i razgovarao o slučajevima... Kaže profesor Arbanas koji je bio član tima, a ne ja. Znači, nikada se nisu sastali kao gremij odlučivali. Dapače, aktivisti su se bunili tom gremij pristupu i zato je profesor Arbanas u bolnici gdje radi, to je psihijatrijska bolnica Vrapče, uveo njihov interni gremij gdje je zvao i psihologe, zvao i kolege, multidisciplinarno su gledali slučaj gdje su aktivisti se i tome usprotivili sa stavovištem da se rodni identitet mora automatski prihvatiti i afirmirati bez ikakve medikalizacije. Onda to neću zaboraviti na dobra usporedba što mi je profa rekao, pa ja onda kažem, ok, ako vi sad idete kod gastroenterologa i onda se pošalje kod radiologa na ultrazvuk jer sumnja na upalu jetre, pa normalno ćete ići na ultrazvuk. Pa zbog čega sad mi ne bi i na moje oči, znači profesor je bio uputio 2020. godine dopis Ministarstvu zdravstva koji godinama, gdje samo pitao da li ti gremi sustavi na Vrapču gdje on radi, da li je to dozvoljeno i po zakonu. 2 godine nije dobio odgovor dok mi nismo počeli ići na te sastanke i na moje oči mu je, gospođa se zove Marija Pederin, koja je isto jedna od velikih krivaca za ovu situaciju u organizacijskom smislu da se ništa ne radi. Ona mu je na moje oči u Ministarstvu zdravstva dala odgovor na koji je čekao gotovo preko više 2 godine da se po zakonu i o zakonu o zdravstvenoj zaštiti i o zakonu o zaštiti osoba sa duševnim tegoba apsolutno ima pravo sazvati gremij, odnosno multidisciplinarni tim u procjeni jednog tako kompleksnog zdravstvenog stanja kao što je transrodnost ili rodna disforija. Ali taj vehementni atak aktivista da se medicina izbaci da bude samo nekakav kozmetički servis, danas ćemo hormone, pa ćemo gornju operaciju, pa ćemo donju, je zločin. Zašto? Po podacima svjetskim, po podacima našim, i to ne samo iz Zagreba, nego iz Rijeke, iz Splita, gotovo sva ova djeca koja se sad javljaju da su rodno disforična, nećemo mi gledati rodnu disforiju ili transseksualnost, ajmo zaboraviti da je to trenutno psihijatrijski poremeć. Zaboravimo to. I recimo da smo u 11. klasifikaciji i to je stanje koje se zove poglavlje seksualno zdravlje.
ali gotovo niti jedno od te djece se ne javlja u tranziciju, a da nema psihijatrijske, mi kažemo, komorbiditete, da nije otprije psihijatrijski bilo evidentirano zbog depresije, zbog tjeskobe, zbog samoranjavanja, zbog neurodivergentnosti i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Svako od te djece... Što baca svojevrsnu medicinsku sumnju da se možda doista radi o... Upravo tako, pogotovo što je to vrijeme adolescencije, puberteta, vrijeme traženja identiteta, vrijeme kada se inače gotovo svakog tinejdžera lome određene duševna koplja, možda ta djeca neku svoju intrinzičnu unutarnju duševnu bol, tegobu, patnju, problem pokušavaju projicirati i riješiti kroz to što se vide kao rodno disforična, u čemu im nesebično pomaže aktivistička zajednica i, nažalost, mediji i službena politika, pogotovo u Vladu Zagrebu, koji rade sustav tog, mi to kažemo, socijalne kontagije, društvene zaraze, gdje apsolutno, kao recimo ko da idem gasit požar kerozinom, tako se oni odnose prema ovoj temi i promiču to kao da je transrodnost nekakav socijalni hit, da je to in, da je to biti cool, da je to biti dobro, da je to... Da, ja ću se osobno ograditi od nekakvih teorija udruživanja, ali jedna stvar je dosta interesantna. Znači, interni dokument iz kabineta bivšeg ministra Beroša, kojeg evo možete vidjeti i na ekranima, a možete ga skinuti sa našeg portala, ističe kako je najaktivnija osoba za uvrštenje novih stručnjaka na listu, znači govorimo od ovih kako se zove 15, koji su sada 11, pa kao idu novi koji ne idu, ali znači osoba koja je najaktivnija za uvrštenje tih stručnjaka na listu, psiholog Iva Žegura, znači opet psiholog, ne psihijatar, koja je ni manje ni više nedvojbena aktivistica i koja je studentica Nataše Jokić-Begić, koja je između ostalog u svojim prijedlozima predložila još jednu aktivisticu. I mi sada... Magistri Popov. Pa ja evo nisam uspio naći ime, ali da, znači još je jedna nedvojbena aktivistica u pitanju. Ja imam dokument gdje je magistra Popov predložena kao novi član liste. Ipak nisam štreber za 5-4, ali podatak je točan. Što je isto zaista posve deplasirano kada se vide, znači ovako, na tim internim sastancima što je isto... Oprosti što te prekidam, samo znači da zaključim ovu poantu. Znači mi govorimo o krnjem sastavu gdje su 4 liječnika izišla, gdje je skoro 50-50 psiholozi koji nisu liječnici i liječnici, i onda Iva Žegura pokušava tu listu nadopuniti novim aktivistima. Ne? Ali da samo pojasnim malo gledateljicama i gledateljima. Iva Žegura to radi temeljem dopisa koji si ti spomenuo, ministra bivšeg, koji upućuje bolnicama i KBC-ovima i traži liječnike psihijatre, ne traži nove psihologe. Možete pogledati na snimci, je psihijatar. Ali Iva Žegura nudi psihologe i psihologe u rangu aktivista, kao što je i ona, jer Iva Žegura je isto tako cijelu godinu dana ili jedan mandat bila predsjednica udruge transrodnih osoba u Hrvatskoj. Znači, ja sam... Da, nećemo ju optuživati da je to njena tendencija, ali činjenično se pojavljuje veći broj aktivista. Ja sam poznati borac za prava branitelja sa PTSP-om. Godinama, decenijama vještačim branitelja. Čak kažu da sam jedan od strožih. Ali mi nikad nije palo na pamet da ja kao aktivista krojim i propisujem pravila medicinska vještačenja za ljude za čije se, ja sam mogao davati sugestije, prijedloge na državi bilo, ali da ja nešto uvjetujem, namećem, kao što je Iva Žegura radila, znači imamo dokument Ministarstva zdravstva koji je ministar nije potpisao, potpisan je u zamjenu gdje se preko Ive Žegure nameću zadnje smjernice međunarodne udruge za zdravlje transrodnih osoba koja je jedna totalno fringe organizacija, totalno fringe, mala digresija. Znači prvo se zvalo Harry Benjamin Society po jednom od 3 mušketira rodne ideologije, Harry Benjaminu, koji je bio endokrinolog, jedini je bio liječnik od trojice, došao je rano prošlog stoljeća u Ameriku. Prvi biznis u Americi mu je bio da prodaje eliksir od kornjačinih sokova koji liječio sve bolesti. I ta Harry Benjamin udruga se preimenovala u Svjetsku udrugu za transrodno zdravlje. Znači Iva Žegura je
vehementno nastojala proturiti dokument po kojem bi svi liječnici u Hrvatskoj koji se bave ovim stvarima morali potpisati vjernost i zakletvu na zadnje izdanje smjernica njene te svjetske organizacije u kojoj se spolna tranzicija djece može raditi već, to se kaže, 3. Tannerova faza puberteta, to je za curice 9, za dečki 11 godina, znači nema dobne granice, a cijelo poglavlje posvećeno je u tim smjernicama rodnom identitetu enuha, škopca bi rekli mi Hrvati, gdje je cijeli taj identitet, što kažu u tom dokumentu znanstvenom, utemeljen na stranicama, to su Unique Archives, kao arhivi njihovi, jel? Na toj stranici danas, kada odete pogledati, preko 50.000 savjeta kako se samo kastrirati žicom, električki, rezanjem, žiletom, i ima isto tako na desetke tisuća fanfiction uradaka o silovanju, mutilaciji i zlostavljanju maloljetne djece. Da, evo moram priznat malo nadrealno sve skupa ovoga. Ali sve činjenično, svaki moj zarez, ja sam spreman odgovarati na Europskom sudu za sve što sam rekao danas. Pa mislim da to neće biti potrebno, a vidjet ćemo, ne? Znači svaka čast svakome, ali postoje znači jasno propisana pravila kako se sve to radi, ta pravila se ne poštuju, postoji propisan tim koji je sada krnji, koji nije nikad nadopunjen. Znači on nije nikad nadopunjen i on zapravo timski ne nastupa, a trebao bi timski nastupati. Pitanje svih pitanja, što je profesor Arbanas isto tako prije skoro 2 godine sada već će biti uputio pismeno. Gledatelji će možda dobiti dojam da je taj tim zadnja karika u lancu koja donosi nekakve odluke. Ne, oni samo daju medicinsku dokumentaciju. Zadnju odluku donosi Nacionalno zdravstveno vijeće. To je tijelo koje imenuje Hrvatski sabor na mandat od 4 godine. To je tijelo koje je inače predviđeno kao tijelo koje će promišljati strategiju hrvatskog zdravstva u određenim razdobljima i oni imaju svoje sjednice na kojima potvrđuju odluku o promjeni spola. Da li je to samo dokumenti ili je to medicinska. I sad ja postavljam pitanje, od kad je počelo rasipanje, a to je pitanje profesora Arbanasa, ne samo moje, od kad je počelo rasipanje ovih ljudi sa liste, dokumentacija koju Nacionalno zdravstveno vijeće prima je krnja. Znači, imaju nalaze iz nekih područja samo od jednog psihijatra ili jednog endokrinologa koji nije pedijatrijski. Pitanje svih pitanja je, sve te odluke koje Nacionalno zdravstveno vijeće donijelo temeljem krnje dokumentacije, jesu li pravno validne, odnosno ispravne? Upravo tako. Da li je to zakonito? Da li je to fair play? Nije. I mislim da će po tom pitanju u dogledno vrijeme cijela ova situacija ući u fazu nečega što nikako, ja uvijek u medicini, uvijek sam se borio protiv politizacije medicine, ali mislim da će to postati ozbiljan politički problem. Čisto evo ovako za ove atakere koji će nas odmah prozvati, možda i mene, homofobom i slati mi ponovno nekakva prijeteća pisma, možda ovaj put sa bombom, umjesto sa otrovom, na kućnu adresu. Ja apsolutno nisam homofob, ja sam oduvijek podržavao LGBT zajednicu, uvijek ću je podržavati. Upravo ja sam javno govorio i isticao da različitosti su one koje nas komplementiraju, koje nas ispunjuju. Postoje snimke od ranije, postoje intervjui ranije između mene i doktora Vukušića i ko si hoće dati malo truda, umjesto uperiti prstom na prečac, može potvrditi i izjavu doktora Vukušića da apsolutno nitko od nas, ni on, ni ja, ne priječimo spolnu tranziciju, dapače, s tim da on kao liječnik i ja se tu kao živo biće s njim slažem, da bi trebalo gurati primarno socijalnu tranziciju, gdje se u socijalnoj tranziciji podupire i omogućava osobi koja ima rodnu disforiju da se uživi ulogu roda u kojem se osjeća. Ne? Da se prihvati kakvom je i ako sa vremenom, znači kad nastupi punoljetnost i određena razina životne zrelosti, ako želi nastaviti živjeti u tom rodu, neka nastavi. Ali, znači za profesoricu Begić, neka malo kad je već
Između ostalog endokrinologa. Češ tucat malo pošteno. Da. Ne, neka se malo prouči u neuroznanosti. Možda je multidisciplinarna. Neka malo googla u neuroznanosti do koje godine života se razvija korteks i neokorteks. Znači, moždane strukture koje formiraju ego i strukturu osobnosti, do kad se neuroni tih moždanih struktura razvijaju. I inače, za sve vaš, jedno pitanje, evo iza tebe. Ovo radimo djeci koja su maloljetna. Koliko godina moraš imati u Hrvatskoj da bi kao muškarac napravio podrezivanje sjemenovoda, odnosno kirurški trajnu ovu zaštitu u smislu da ne... Vezektomiju. Da. Pa evo, nemam pojma, ali pretpostavljam punoljetnost. 30. 30 godina, ne može ranije. U suglasnost nekakvog višeg tijela. Ako hoćeš raditi podrezivanje sjemenovoda, znači kontracepciju trajnu kiruršku, moraš kao muškarac imati 30 godina, ali sa 16 godina možeš primati hormone drugog spola. Da, eto, interesantno. Znači, pored toga što nismo činjenično homofobi, pored toga što nemamo apsolutno ništa protiv spolne tranzicije, uvjetno rečeno ništa, naravno da se prate pravila struke i sve. Ja osobno i zagovaram da Hrvatska država, ako već tretira po medicinskoj klasifikaciji 10, bolesti 10, da izvoli osigurati kompletno liječenje tih osoba i da jednostavno te osobe ne moraju ići dizati kredite, ići u drugu državu, plaćati kirurške zahvate, nego da sve to se obavi tu u komotnosti najbliže bolnice svome domu. Ali kad su djeca u pitanju, postoji, znači, na svjetskoj razini kontroverza gdje čak najprogresivnije zemlje poput Skandinavske, poput Velike Britanije, čak evo i Amerike, odustaju, negdje čak i zabranjuju tretiranje maloljetnika sa blokatorima puberteta. Ja sam sebi dao truda i izvukao sam si štreberski činjenično gdje je tome tako. Ja ću te zamoliti malo samo mikrofon da pridržiš. Sad ćemo mi to naći. Finska, Danska, Švedska, Velika Britanija. Evo ga ovako. Znači, Ujedinjeno Kraljevstvo, a to je Engleska, Škotska i Wales zajedno, to smo čak i objavili, taj dokument Britanskog ministarstva zdravlja. Da, znači objavili smo, znači da su, ograničeni korišteni blokatori puberteta. Znači službeno je britanska vlada to priopćila na svojim stranicama. Inače je Britanija dosta poznata po klinici, znači ona je imala kliniku za spolnu tranziciju maloljetnika, zove se Tavistock, da, ne znam je li još u funkciji. Klinika, da, ali to je rodni odjel klinike Tavistock. Aha, rodni odjel te klinike koja i dalje radi, znači gdje su od 1989. godine više od 9000 djece tretirali zbog rodne disforije, a za više od 1000 djece izdavali su recepte za blokatore puberteta. Znači, to su maloljetne osobe. Otkriveno je da su unatoč postojanja mnogih mentalnih ili obiteljskih tegoba, nakon samo jednog pregleda djeci davani lijekovi koji su im zapravo zauvijek mijenjali život. Čisto evo kratki komentar na to. Ovako, znači Tavistock je kamen temeljac promjena globalnih na evropskom i svjetskom polju i tu su bitne dvije osobe, oba dvije se prezivaju Bell. Prva je David Bell, bivši direktor, koji je bio whistleblower, zviždač, koji je prvi progovorio, ali bio odmah canceliran i on je cijelu priču izbacio u javnost. A druga osoba je Keira Bell, djevojčica koja je zavedena na to da je transrodna i koja je, nažalost, i izvršila mastektomiju, odnosno operaciju odstranjivanja grudi, i koja je, kada je priznala šta joj je napravljeno, da je zavedena od strane aktivista u svom razmišljanju da je transrodna, tužila
Tavistock i dobila je na Vrhovnom sudu Ujedinjeno kraljevstvo je dobila pozitivnu presudu u svoju korist. To je rezultiralo zatvaranjem Tavistocka i sa gotovo 1000 združenih tužbi obitelji koje su, nažalost, u istoj poziciji. Nije reverzibilno, kako kaže Nataša. Ugledni The Times, kada je pisao o tome u svom komentaru cijelog tog skandala, je to nazvao medicinskom štetom i rekao je ovako: evo što se događa kada se aktivisti upletu u medicinu. U Hrvatskoj je otužno, ja sam ministrici pisao 2 puta na u razdoblju od 3 mjeseca. Ovo je nasljedno je nakon Berša. Potkrijepio sam, pismo je otvoreno, potkrijepio sam ga u zarez medicinskim činjenicama. Ona mi nije odgovorila. Ne želim ispast neka faca, ali ja sam kroz svoj vijek, životni rad, ručio sa carevima, ministrima, mnogih zemalja. Ali mislim da je u redu da ministar odgovori, ministrica u ovom slučaju da odgovori. Ovo je prvi, dopisivao sam se sa Nobelovcima, svi su ti ljudi mene uvažavali po nekom stručnom osnovu. Ovo je prvi puta u 30 godina mog javnog djelovanja da meni jedan državni dužnosnik ne odgovori. A ja kao bivši doministar i savjetnik 3 ministara, premijerke i premijera ove zemlje, smatram da je to jedan skandal, prvo na području nepristojnosti, a drugo, desit će se vrlo brzo, nažalost, da će javnost saznat za tragične ishode ovakve medicinske štete, ovakvog aktivističkog štetočinskog rada u hrvatskoj medicini. I tad će odgovorni morati... U svakom slučaju protuliječničkog, a upitno i protuzakonito. I protuzakonito, i tad, i ponovio sam više puta, ponovit ću i sada, odgovarat ćete svi, ali svi koji ste u ovo upleteni. Ili djelovanjem, ili nedjelovanjem, jer ste znali šta se događa, a niste napravili ništa. Mi smo naše objave potkrijepili cijelim nizom javno objavljenih dokumenata, činjenice, diskusija aktera, u ovom slučaju Tavistock. Zaključak je bio da se pojavila zabrinutost, zbog čega je u konačnici vlada Velike Britanije reagirala, ograničavanjem uporabe blokatora puberteta. Pojavila se zabrinutost da bi lijekovi mogli utjecati na rast dječjeg mozga ili usporiti njihov rast i snagu kostiju. Zaključili su da se malo što zna o dugoročnim učincima blokatora puberteta, a gotovo svi pacijenti koji su ih primali, započinju liječenje hormonima suprotnog spola koji također mogu uzrokovati nepovratne promjene, uključivo i neplodnost kod žena i muškaraca. Ti si spomenuo jedan bitan dokument, znači svi dokumenti o kojima smo govorili, lista, smjernice... Znači, da kažemo, ovo što sam ja sada pročitao, ove činjenice su u dokumentu Vlade Ujedinjenog kraljevstva. Znači, u smjernicama koje si ti spomenuo, koje su donešene 2014. godine, i moram napomenuti, sve ti dokumenti su donešeni mimo medicinske struke. Nije bilo niti jedne rasprave u niti jednom od preko 150 stručnih društava Hrvatskog liječničkog zbora. Niti nije bilo rasprave na razini Hrvatskog psihijatrijskog društva koje nije pri zboru, ali je krovno psihijatrijsko društvo. Znači, donešeni su iza leđa šire znanstvene medicinske javnosti. U tom dokumentu, ti si sad citirao odluku Ujedinjenog kraljevstva, gdje se točno kaže šta ti lijekovi rade, jel tako? U smjernicama iz 2014. postoji poglavlje koje se zove nus pojave, znači štetne posljedice primjene hormonalne blokade puberteta. Gdje kaže doslovce ovako autori tih smjernica, ne znam ko su, ali pretpostavljam da je veliki endokrinolog Nataša Jokić-Begić bila među njima, još uvijek, premda kaže prvi rezultati obećavaju, ti objave samo jednu referencu, jednu jedinu. I to su obećavajući rezultati, prave ćemo činjenice moći ustvrditi tek kada prvi ispitanici dosegnu određenu prikladnu životnu dobu. Znači, prije 10 godina se priznaje da se nad djecom u Hrvatskoj rade eksperimenti, jer oni ne znaju šta će biti. I to kažu i napišu i objave u Narodnim novinama. 10 godina nakon toga, skoro cijela razvijena Europa, sad cijeli SAD, ali prije Trumpa pola SAD-a, kaže da je to eksperiment i zadnje, evo recimo, Acta Pediatrica, to je jedan od najuglednijih europskih pedijatrijskih časopisa,
prije godinu i pol su napravili su analizu preko 9000 znanstvenih članaka na ovu temu. Izvukli su 30-ak ključnih i napravili, to je meta zaključak, zajednički zaključak. Primjena blokatora puberteta u procesu promjene spola u maloljetnika je eksperimentalna terapija i kao takva se ne bi smjela primjenjivati. Uz to, ja ću dodati, znači da su se u međuvremenu ograničile upotrebe blokatora puberteta u određenim saveznim državama SAD-a, u Norveškoj, u Finskoj, ali i Švedskoj, u kojoj su provedena posebna istraživanja o utjecaju blokatora puberteta na maloljetnike. I to je sve objavljeno u javnim dokumentima koje smo dobili u posjed. Sad je pravo pitanje zašto se toliko forsira ako nema nikakvih problema da se osoba uživi u ulogu roda u kojem se osjeća i ako niko niti društveno niti bilo kako drugačije o tome ne radi problem i ako postoji sumnja o štetnosti takvih lijekova, zašto se ne kupi vrijeme, zašto se forsira čim prije liječenje medikamentima koje činjenično, za razliku od toga što nadriliječnički, što je isto potencijalno kazneno djelo, profesorica Jokić-Begić govori da je reverzibilno, a nema za to znanstvene dokaze, znači ne postoje, a Karolinska koju sam ranije spominjao, je utvrdila u svojim istraživanjima, znači da je 9000, znači od 9934 referentna članka s engleskog govornog područja vezanih za hormonski tretman djece s rodnom disforijom, samo njih 24 relevantno. 12 je studija, od kojih se neke vrlo često pojavljuju u humanističkoj literaturi, možemo reći komotno-aktivističkoj, kao relevantne, a označene su kao metodološki pristrane. Znači, upitna je metodologija tih studija. Kod svih 24 ta relevantna dokumenta, identificirane relevantne studije, znači, također su utvrđeni značajni metodološki nedostaci. Znači, mi imamo kod 24 od skoro 10.000. Znači, to je ovakva pedijatrika koji se... Da, znači imamo znači, konsenzus da su prisutni metodološki nedostaci. Pa zar ne bi u dvojbi onu Hipokratovu nemoj činiti štetu, kupi vrijeme, ne bi li to bilo primjenjivo, tim više što je Hrvatski liječnički zbor, taj dokument smo isto imamo u posjedu, možete ga vidjeti na ekranima, znači je zaključio da bi to trebalo biti u punoljetnosti, ovisno o mentalnom stupnju, da ne citiram pogrešno na pamet, o mentalnoj zrelosti ili o dobnoj zrelosti osobe. Jel? Evo, ispravi me ako sam krivo. Znači ovako, u opisu svoje peticije koju sam spomenuo Citizen Go kaže da na ovu temu u Hrvatskoj postoji jedna velika zavjera šutnje. A prije nekoliko tjedana hrvatski sociolozi su imali svoj 10. kongres na školnom zdravstvu. Samo što te prekidam, znači da ovo zaključim, evo našao sam tu citat, znači Hrvatski liječnički zbor kaže da ulazak u hormonsku ili kiruršku tranziciju treba postaviti, znači dobnu granicu treba postaviti na navršenih 18, odnosno 21 godinu života. Da, tamo u zboru naravno ljudi znaju da razvoj korteksa završava između 21. i 23. godine života, pa su to nisu ograničili sa 18 nekakvom cut-off dobnom granicom, nego sa određenim razvojem stupnja životne zrelosti. Znači, govorio sam sad, sociolozi su imali godišnji skup, 3 profesorice psihijatrije, od kojih je jedna predsjednica društva za dječju psihijatriju, druga je u 2 mandata bila predsjednica našeg krovnog udruženja, treća je jedna od naših europski najpoznatijih dječjih psihoterapeuta i moja malenko smo prijavili rad na sociološki skup pod nazivom porast rodne disforije djece i mladeži u Hrvatskoj, klinički fenomen ili socijalna društvena zaraza. Gdje smo rekli da li je to stvarno tako ili se radi o određenim utjecajima putem aktivističko-društvenih, političkih mreža, tako dalje. Od preko 80 radova, poštovani dragi moji, samo je
naš odbijen, s tim da do danas nisam dobio, a tražio sam 2 puta na uvid negativne recenzije, dobio sam interpretaciju njihovu negativnih recenzija, ali ja ću iskamčiti te negativne recenzije, a onda ću se predsjedniku te cijele fešte, čija je supruga u jednoj sekciji imala 3 rada, što je baš nekako nije praksa na skupovima koje sam ja obilazio u nekim skromnim školicama tipa Harvard, Yale, Dartmouth i tako dalje. Obratit ću se jednim otvorenim pismom jer nisam teoretičar zavjere, ali nešto opet homofob, ali nešto mi tu ne štima, eto da 3 uvažene profesorice i eto ja nekakav, ajmo reći, obični odjelni liječnik, ali da baš samo naš rad nije zadovoljio stroge znanstvene kriterije Hrvatskog sociološkog društva. Ono što mene zanima, vjerojatno svu publiku, to je stanje woke pokreta nakon dolaska na vlast Donalda Trumpa. Znači, riječ woke, fraza rodna ideologija, je okarakterizirana od strane fact-checking sustava, ima čak i faktograf na svom velebnom izdanju jedan članak posvećen tome, da se radi o nekakvim teorijama zavjere koje forsiraju desničari. Ne bi ja uplito crkvu osobno u to. Baš ono kao citirano crkva. Da, uglavnom znači teoretičari, na faktografu sam baš čitao neki dan, teoretičari zavjere desne političke orijentacije. Pa evo sada, znači, svi govorimo o woke-u, woke se koristi službeno koristi se u svakodnevnom jeziku, rodna ideologija se koristi u svakodnevnom jeziku, možda kao nekakva stručna disciplina, kako uopće ne znam koja grana znanosti bi to klasificirala kao nešto, ovoga i ne postoji, ali to je sigurno termin koji je uvriježen i koji već poprima nekakve svjetonazorske oblike. Što bi to bilo, ima svoje nekakve uzročne i posljedične oživotvorenja. I evo sad, ne znam kako ti gledaš na to da si ti teoretičar iz zavjere ovoga desnog, tim više što si sada odnedavno i član Domina, crne desnice. Kako gledaš na to sve i kako gledaš situaciju na toj woke sceni i općenito na toj transrodnoj, a sad neću reći sceni, ali u toj cijeloj transrodnoj situaciji nakon dolaska na vlast Donalda Trumpa, koji je značajne u aktivističkom dijelu američke populacije izazvao promjene, ne? Znači, da budemo plastični, bilo koji sad organizacija Marš za žene, Zagreb, svima koji su organizirali ove udruge sa lijevog strane društvene scene, znači na Maršu za žene vi ćete vidjeti transrodne zastave sa parolama i trans žene su žene. Pa ćete vidjeti palestinske zastave. Znači, to je ono, to je ono što se u englesku kaže the current thing, ono što je sad trenutno trenutni politički nekakav trend kojem treba težiti, ne? Evo, slobodno nek svi sjednu na brodove i nek prate svoju Gretenku ovu za Tamberg, pa nek idu za Palestinu, odnosno za Gazu. Ta situacija koja kao virus zahvaća, opet najgore što zahvaća mladu populaciju, koja se još nije formirana, sklona idealističkim. Sklona upravo tako. Da. Ja priznam da sam to mladi kurao Che Guevara znači baš si sada tražim gdje ću si je nabaviti. Ja sam furao neku drugu, ali ne. Da, jer su me... Pazi, mene su počeli, ali ne ovi ključni akteri na našoj političkoj sceni, nego ovi marginalci koje ja nazivam sendvičari, koji su plaćeni i kupljeni da me trolaju, počeli su me prozivati da sam desničar. Pa evo, draga publiko, čisto ovako da idemo o desničarenju. Moj djed, za razliku od djeda Tomislava Tomaševića, Ivane Kekin, Sandre Benčić i svih njih zajedno, bio je prvoborac narodno-oslobodilačke borbe, bio je stvaraoc svoje države, bio je nositelj spomenice narodno-oslobodilačke borbe, probijao je obruč ustaški na Kordunu sa samo 17 godina života i bio je jedan od visoko dekoriranih oficira i nagrađivanih oficira JNA. Otišao je u penziju davno prije sloma Jugoslavije.
svoj život, dobar dio života proveo je u Zagrebu, svoju smrt je dočekao nedavno u Zagrebu, pokopali smo ga sa njegovim narodnim ordenjem. I ja sam osoba koja sigurno nema ništa protiv tog dijela naše povijesti u smislu da narodno-oslobodilačka borba je zaista bila takva. Ali ja sam se drznuo prošle ili pretprošle godine na dan obljetnice oslobođenja Zagreba postaviti jedno filozofsko pitanje. Ako znamo činjenično da je desetine tisuća ljudi stradalo bez suda kroz čistke, kroz poslijeratne čistke, kako dan oslobođenja Zagreba malo cinično zvuči kao oslobođenje, jer činjenično je oslobođen od fašizma, ali je činjenično donio jedan drugi oblik diktature i totalitarizma. I ja neću trpiti da se mene proziva desničarem, jer ja nisam. Ja sam odrasao u multietničkoj obitelji gdje se poštuju sve različitosti. Sa očeve strane su mi uglavnom bili pa Jugosloveni, mogu reći, kasnije osvješteni Srbi. Ja s tim nemam apsolutno nikakvih problema, niti ću se toga odricati, niti sramiti, ali isto tako neću dozvoliti da mi niko stavlja difamacijske etikete, posebno ne nekakav šund koji nema ime i prezime, nego se pod fake profilima povlači po društvenoj medijskoj sceni. To na stranu, mi imamo situaciju u zemlji gdje mladež nosi jugoslavensku zastavu. Ja sam bio svjedok tome na Prideu prošle godine, kojeg sam tu sa Kazališnog trga ispraćao, i ja sam razgovarao tada sa tom mladom djevojkom koja uopće nije bila rođena u vrijeme Jugoslavije. Ona je rođena značajno kasnije, poslije 2000-ih, znači i Tuđmanova Hrvatska je prestala. Ona ima jedan romantičarski pogled na tu svu povijest i to je njeno pravo, ja njoj pravo to ne oduzimam, ali pomalo je smiješno da se sve te ideologije miješaju u jedno kupus i da zapravo onda dođe gradonačelnik Tomašević i kaže u obrambenom formatu šta ja imam s tim kad ga je Mislav Herman prozivao, pa naravno da nema, on ju nije nosio. Ne? Znači, ko ode na moj profil na Facebooku vidjet će fotografiju mene i gradonačelnika Tomaševića i hrvatske zastave iznad naših glava i nosim to ponosno kao profilnu fotografiju na svom osobnom profilu. Jel? Ovako sam ti malo uzeo riječ jer ste ne zgubi misao. Dobro si rekao, to je kad sam krenuo ja da vidimo, znači na svakom maršu za žene vidimo transrodne zastave za Palestinu. To je jedan ideološki kupus. Sve se gura pod jednu kapu. Neko je negdje uvidio da je možda politički najkorektnija i najprihvatljivija kapa pod kojom će se te ideologije širiti i platforma borbe za ljudska prava. I tu je bio LGBT pokret. Stonewall, 70. godina i tako dalje i tako dalje. I sve se to nakalemilo, znači, pod taj kišobran borbe za ljudska, odnosno građanska prava LGBT zajednice. Ono što se sad događa, znači da ova transrodna hajka i atak na djecu, aktivista, ne mislim znači, nego aktivistička hajka na djecu, o kojoj mi pričamo sad već preko sat vremena, uz sve ove ideološke satelitske pokrete kao sad trenutno Palestine, sad aktualno i tako dalje i sutra će biti nešto drugo, rade najveću štetu upravo LGBT zajednici. Pa tako sad došao je Trump na vlast, ok, ali pitanje je da li to samo do Trumpa. Ti imaš sada vani situaciju, evo sad je Pride Month, mjesec ponosa. Rekao bi da je Trump samo katalizator. Katalizator. Znači, gotovo 80% globalnih kompanija koji su zadnjih godina izdašno financijski podržavale mjesec ponosa i označavale to na svojim službenim stranicama su se sada povukle potpuno od bilo kakve potpore. I dešava se sad ono što sam ja i predvidio prije par godina će se dogoditi, da će, nažalost, tim nekritičkim, aktivističkim, zdravstveno štetnim djelovanjem, ti pojedinci ili akoliti ili agendaši naštetiti najviše široj LGBT zajednici. I to su polako počeli shvaćati globalno ljudi u LGBT zajednici, pa se u velikom broju zemalja sada ta abecedna obitelj dijeli na nekoliko dijelova, gdje LGBT je jedno, a ovo drugo, ovoga postoje drugo.
I to se već po društvenom mijenju doživljava, naravno, i kod nas i u Zagrebu. To je, znači, jedan negativni kickback ili jedan bumerang koji se vraća i koji će, nažalost će imati i kao kolateralne žrtve ili kolateralna žrtva tog bumeranga će biti u jednom dijelu i percepcije LGBT zajednice. Jer, evo, znači, velike kompanije se već povlače. Nadam se da smo mi našim ovim chatom malo razjasnili gledateljima da su razlike tu vrlo znakovite, a ne samo suptilne. I da tu nema nikakve ni homofobije ni transfobije, nego isključivo borba za jednu zdravu i humanu medicinu. Ali woke pokret kao takav nema budućnost. On je odigrao svoju ulogu i neovisno o Donaldu Trumpu njegova propast je na globalnoj razini već počela, a mislim da je pitanje dana, bez obzira na ovu nazovi pobjedu Tomaševića i Možemo u Zagrebu, da će se nastaviti u Hrvatskoj. Da, ja ću istaknuti da je to pobjeda SDP-ovih birača koji su glasali za zajedničku listu, vrhunski učinak za Možemo, jako loš za SDP. Ja sam uvijek bio pri strani SDP-u nego bilo kojoj drugoj političkoj opciji u Hrvatskoj, ali ono šta se s SDP-om radi nakon smrti Ivice Račana, to je katastrofa i SDP je došao kao i HSLS do jedne točke kad će biti u cijelosti asimiliran u strukturu Možemo. Ostataka. Nekad velike druge moćne stranke. Ja sam svojoj dragoj kolegici Sari Medelj koja radi vrata do mene čestitao i ovom prilikom čestitam na uspjehu na ulasku u gradsku skupštinu, ali isto tako sam se i veselio kada je bila predložena za zamjenicu Branka Kovačića, kada je Branko, predsjednik SDP-a gradskog, trebao biti Kolarić je trebao biti kandidat SDP-a za gradonačelnika grada Zagreba. U onom trenutku kada je došlo do spajanja, Sara, ja se vidimo gotovo svaki dan na Rebru, ja sam rekao, Sara, ja mislim da ste vi ovim potezom, kao stranka, sebi vezali jedan kamen oko vrata stranka i skočili u Savu. Volio bi da tome nije tako, jer ja sam uvijek govorio za SDP s kojima sam kroz HSLS sam bio u koaliciji sa SDP-om i mi smo uzeli vlast 2000. godine kao koalicija. U tom i takvom SDP-u je bilo divnih, krasnih ljudi koji su bili socijaldemokrate, bili su ljevičari, ali su bili jako nacionalno i domoljubno svjesni i koji su vrlo pametno, vrlo odgovorno promišljali jednu raznoliku, uključivu, ali kao prvo nacionalnu budućnost Hrvatske. Dragi pratitelji, nadam se da smo vam malo približili temu spolne tranzicije maloljetnika u Hrvatskoj, djece, nazvat ćemo ih djecom bez obzira na maloljetničku dob. Znači, spolna tranzicija je nešto čem se hrvatsko zdravstvo treba baviti u cijelosti, znači mora omogućiti kompletnu tranziciju, ali to mora odraditi na način na koji je to samo propisalo, znači prateći vlastite regule, vlastite upute, vlastita pravila sa stručnim timom kojeg je samo formiralo i izbjegavati mogućnost uplitanja outsidera, ja ću to tako slobodno reći, aktivista u taj proces. I ono što želim poručiti LGBT zajednici, znači uz vas sam bio, uz vas ću biti uvijek. Smatram da aktivisti koji trenutno se izdaju javno kao branitelji vaših prava i vaših vrijednosti, da oni to nisu, da oni to hine i da imaju skrivenu agendu koju tek trebamo razotkriti i raskrinkati i siguran sam da će se to u vrlo skorom periodu dogoditi, ne? Do tada budite dobri, pristojni, pažljivi, uvažavajte ljude u svim njihovim različitostima. Već evo kako sam najavio da će biti ovaj intervju sa doktorom Vukušićem i kako sam najavio da ćemo ispratiti Gay Pride, od svojih vlastitih pratitelja sam isto doživio cijelu seansu uvreda i slično, samo nek si daju truda, nemam ja s tim nikakvih problema, ja ću s ponosom ispratiti još jedan Pride, 24. ako nisam pogriješio, u tijeku, u mom životu samo sam 2 propustio i to zato
zato što sam živio u inozemstvu. Na prvom Gay Prideu sam bio skoro ranjen od strane pratitelja sa strane, jel, kada bi rekao, protestanata. Vremena su se promijenili. Da, evo, sad je to puno mirnije. Htio bih samo reći svojoj pastvi koja me vrijeđa i pljuje zbog toga i takvog stava. Znači, Gay Pride nije da nikoga indoktrinira, nego da se jednom galamom istakne problematičan položaj te zajednice u društvu i on je činjenično u hrvatskom društvu problematičan. Ja imam masu svojih prijatelja koji su odbili moj poziv da dođu s menom na Pride. Oni su pripadnici homoseksualne zajednice zato što se boje da će biti viđeni na tom skupu i da će to onda rezultirati cijelim nizom osuda od obitelji do užeg i šireg društva i ja smatram da nitko se ne bi trebao zbog svoje spolne orijentacije skrivati i živjeti u strahu od bilo kakve odmazde ili bilo kakve javne osude i upravo zbog toga je taj Pride kričav, upravo zbog toga je taj Pride bučan, da se istakne upravo taj element koji je problematičan u ovom društvu i na kojem treba raditi. I budite sigurni da pripadnici zajednice nisu ti kojima nikome nameću ništa, oni jednostavno dođu dati svoj glas za svoj dan, žele biti viđeni, žele biti čuni i opet su u broju manjem nego što stvarno taj broj je i što bi trebao biti, što stvarno je, a aktivisti, ja se slažem, krše jednu granicu sigurno dobrog vladanja, a kako stvari stoje potencijalno i kazneno-pravnog sustava i ja ću osobno kao borac za pravdu, istinu i zakon nadasve i dalje tražiti, istraživati i težiti da se u javnosti raščisti pitanje te spolne tranzicije, da li se odvija po pravilima struke i da li se odvija u zakonodavnom okviru kako je to predviđeno. Doktore, za kraj. Hvala ti, Saša, na ovoj prilici da razgovaramo o ovim kompleksnim temama. Sve što si rekao o borbi za civilne i ljudska prava LGBT zajednice podržavam i ja, kao što sam i podržavao prije par desetaka godina, javno. Prije nego što si bio homofob. Prije nego što sam bio homofob stoljeća, da. U konkurenciji sa Pernarom. Sa Pernarom, da. I završio bih samo sa jednom porukom. Roditelji ove djece, znači, mislite da, znači, nemate se kome javiti. Javite se, postoji niz koraka kako se djeci koja misle da su transrodna može pomoći da se dođe do toga da ili prihvate sebe takvi kakvi jesu, da ne ulaze u nikakve hormonalne ili kirurške intervencije koje će im otežati nepovratno zdravstveno stanje, odnosno život. I završit ću svima, posebno i ja svojim hejterima iz svih redova političko-društvenih krugova, kao veliki ljubitelj zvjezdanih staza, pozdravljam vam sa spokovim, živite vi meni dugo i beričetno. Lijepi pozdrav, dragi pratitelji, čuvamo samo malo, gospon iz Čistoće ima problema. Da ne bi bilo ništa znali. Nemate problema, gospon, hvala kaj čistite naš grad. Usput, evo, sad kad je prilika da kažemo kako je gradonačelnik Tomašević povećao prava radnika Čistoće, da im je 20% povećanje rastavio u 2 rate i kolektivni ugovor koji je skoro završio štrajkom pred same izbore je sklopljen na samo godinu dana. Toliko o tome koliko se ulaže u Zagreb. Ovo je naš bio 4. street chat. Za idući street chat vam pripremam jednu poslasticu koja će garantirano rezultirati daljnim napadima na mene. Očekujem da će biti otvoreno i spektakularno kao i sve do sada u mom radu, a nemojte zamjeriti što ću ostaviti detalje malo pod velom tajne, da mi budete napeti i da pratite malo pozornije naše kanale.
Nemamo love za reklamu, nemamo love za bustanje, pratite naše objave, šerajte ih, najbitnije je da nam dijelite objave jer samo tako ćemo probiti cenzuru i razbiti jedno pogrešno stanje na medijskom prostoru u društvu kojeg sam ja prozvao informativnim ropstvom ili popularno novim srednjim vijekom. Budite mi dobri, zdravi, čuvajte se, peace!